Petar Pan. Ovo je priča o stvarima koje je većina odraslih već zaboravila. Iako se takve stvari događaju djeci u cijelom svijetu i još će se dugo događati. Sve je počelo u Londonu jedne lijepe noći kada je nebo bilo posuto zvijezdama. Mjesec je lagano osvjetljavao Most Tower, a zvijezda Danica upravo se dizala na horizontu. Zrak je presjecala magla. U jednom londonskom domu živjela je obitelj Darling s 3 djece, Wendy, Johnom i Majkom. Roditelji su se spremali za izlazak, a gospodin Darling bio je ljut jer nije nigdje mogao naći dugmad za manšete. U dječjoj su se sobi njegovi sinovi John i Mike igrali Petra Pana i kapetana Kuke. O ponašanje pojedinih junaka iz omiljene bajke o Nigdjezemskoj, koju je ispričala starija sestra Wendy, bila je njihova omiljena zabava. Aha, vikao je Mike. Predaj se, Petre, ništario jedna. Ništa od toga, balavče, vraćao mu je John. Nikad me nećeš poraziti. Srećom je gospodin Darling našao svoju dugmad. Obukao je svečanu košulju i, nažalost, otkrio da su dječaci na njoj nacrtali detaljnu kartu Nigdjezemske. To je već bilo previše. Sad će im on svima pokazati. Prva je nastradala kujica Nana, a onda je došao red na Wendy. Toga je stvarno previše, moja gospođice, vikao je gospodin Darling. Sve je to zbog tvojih izmišljenih priča. Prevelika si da bi ostala u dječjoj sobi i od sutra si u vlastitoj sobi. Gotovo je s Petrom Panom i tim djetinjarijama. Odrasti već jednom. Na kraju su se roditelji spremili i izašli. U domu je zavladao mir. Dječaci su već spavali, a Wendy je razmišljala kako će to biti kada narastu. Napokon je nju svladao san. Tad je u dječju sobu uletio Petar Pan u društvu male vile Zvončice. Dan ranije prisluškivao je kako Wendy priča dječacima o Nigdjezemskoj i nije primijetio Nanu koja je preplašila njegovu sjenu. Sada je Petar letio po cijeloj sobi u lovu za neposlušnom sjenom koje se uopće nije žurilo svome gospodaru. Naganjali su se kao ludi, rušeći razne predmete i napokon su probudili Wendy. Ajoj, Petar Pan, vikne zadivljena djevojka. Što ćeš ti tu? Što ti tu radiš? Kad je čula da je izgubio sjenu, pomogla mu je da je uhvati i prišila je natrag. Njihov razgovor probudio je 2 Wendyna brata. Dječaci su zadivljeno gledali kako Petar Pan provjerava drži li se sjena dobro. Izvrsno napravljeno, pohvalio je Petar Pan. No, sad možemo odletiti u Nigdjezemsku. Hurra, viknuo je John. I borit ćemo se s pravim gusarima. A ja želim vidjeti Indijance, procvrkutao je oduševljeni Mike. Onda je sve sređeno, veselo će Petar. Samo moramo slijediti moje upute. Prvo, morate naučiti letjeti. To je jednostavno. Mislite na nešto lijepo i fiu. Braća su se iz svih sila trudila misliti na nešto lijepo, ali to je bilo dovoljno tek za nekoliko malih skokova. Pa dobro, Petar se počeše po glavi. Bez praha ipak ne ide. Uhvatio je malu vilu Zvončicu i lagano je protresao. Na Wendy, Johna i Majka pao je oblak čarobnog praha. Napokon su mogli letjeti. Letim! Oduševljeno je vikala Wendy. I ja isto, i ja! Veselila su se mlađa braća. Trojka je pjevajući pošla za Petrom Panom. Klizili su iznad londonskih domova i kružili oko slavnog Big Bena. Zatim su preletjeli rijeku Temzu. Koliko je daleko Nigdjezemska? Pitala je Wendy. Nije daleko, odgovorio je Petar Pan. Idemo prema drugoj zvijezdi udesno i letimo do jutra. I tako su odletjeli u zemlju svoje mašte, Nigdjezemsku. Napokon, nakon cijelonoćnog leta, došli su do otoka. Pogledajte, viknuo je Petar Pan. To je Nigdjezemska. Opa, šapnuo je John. Pogledaj, Mike, vidi, zaljev Sirena i indijansko selo. A tamo je gusarski brod. Sve je baš onako kako je pričala Wendy. Baš sam to tako oduvijek i zamišljala, šaptala je djevojka. Djeca su se ugodno smjestila na oblaku koji je polako plovio prema otoku. Za to vrijeme na gusarskom je brodu kapetan Kuka proučavao kartu pokušavajući otkriti gdje bi moglo biti skrovište Petra Pana. Odjednom se čulo kucanje sata. Bila je to posebna kapetanova budilica koja ga je obavještavala da je u blizini opasan krokodil. Taj je krokodil jednom davno pojeo lijevu kapetanovu ruku koja mu je bila toliko ukusna da sad neprestano vreba u nadi za još kojim sočnim zalogajem.
Na kapetanovu sreću s rukom je pojeo i sat čije kucanje izdaje krokodila. Sme! Pozvao je kapetan svog zamjenika. Opet kuca! Napravi nešto s tim gmazom! Sme se nagnuo preko strane i viknuo krokodilu. Sram te bilo! Tako ljutiti naše kapetana! Bježi odavde! Hej kapetane! Povik mornara iz promatračnice skrenuo je Kukinu pozornost s gladnoga krokodila. Petar Pan je na vidiku! Prizemljimo ga! Vikne Kuka. Gađat ćemo ih kao patke! U to vrijeme djeca su, ne sluteći da im prijeti opasnost, mirno sjedila na mekom oblaku. Odjednom im topovska kugla prođe ravno pokraj nosa. Sakrite se! Vikne Petar. Gusari napadaju! Zvončice, odvedi ih u skrovište, a ja ću odvratiti pozornost kapetanu Kuki. Vila Zvončica odvela je braću u podzemno skrovište u kojem su živjeli izgubljeni dječaci. Bila je ljubomorna na Vendi jer ju je Petar Pan poklanjao toliku pažnju. Zato je poletjela natrag i prva došla u skrovište. Izgubljeni dječaci još su slatko spavali u mrežama za spavanje kad je ljutita Vila počela po njima skakati i štipati ih za noseve. Što se događa? Što je? Što to ona govori? Pitali su se uspavani dječaci. Govori nam nešto o nekoj strašnoj ptici koju nam je Petar Pan naredio da je ustrijelimo. Shvatio je napokon jedan od njih. Izgubljeni dječaci potrčali su ispred skrovišta i počeli gađati Vendi iz pračke i cjevčica. Jadna djevojka izgubila ravnotežu i pala bi na zemlju da nije doletio Petar Pan i uhvatio ju u zadnjem trenu. Nepristojna Vilo, ljutio se Petar kad je saznao za djevojčicinu podvalu. Osudit ću te na vječno izgnanstvo iz Nigdjezemske. Molim te, javila se Vendi. Oprosti joj. No dobro, složi se Petar. Neka ostane još tjedan dana. Malena Vila ljutito mu je nešto odrusila, zamahnula krilima i nestala. Još istog dana izgubljeni su dječaci s Johnom i majkom krenuli u potragu za Indijancima. Namjeravali su im se prikrasti, ali su Indijanci bili lukaviji i zarobili su sve bljedolike. Samo smo se igrali, objašnjavao je John. Bili ste bolji, pobjedili ste i sad nas možete pustiti. Indijanski poglavica ipak je još bio ljut. Neću pustiti bljedolike dok mi ne kažu gdje je mala kći tigrice Lile. Ako se ne vrati do zalaska sunca, spalit ću bljedolike na lomači. Dječaci su se ozbiljno prepali. Nisu imali pojma što se događa s poglavičinom kćeri. Jedina nada bio im je Petar Pan. Petar Pan je ipak imao drugog posla. Uporo je pokazivao Vendi zaljev sirena i njihove lijepe stanovnice. Krasne sirene kupale su se pod vodopadom i šalile s Petrom. A onda je dječak ugledao čamac koji se približavao. Za veslima je sjedio Sme. Osim njega u barci su sjedili kapetan Kuka i svezana tigrica Lili. Petar Pan i Vendi slijedili su čamac. Kuka je uhvatio kćer indijanskog poglavice, prošaptao je Petar Pan. Plove prema glavnoj stijeni. Moramo osloboditi tigricu Lili. Oboje su poletjeli prema stijeni kojoj se približavao čamac. Kad je čamac pristao, Petar Pan izašao iz zaklona i vikao. Kuko, ti podli strvinaru, sve samo zlo smišljaš, imat ćeš posla sa mnom. Zbunjeni gusari podigli su glave, ljutiti kapetan iskočio iz čamca i nasrnuo na Petra Pana mačem. Dječak je izvedio bodež. Srećom, borba nije dugo trajala. Petar Pan bio je brži i okretniji. Ubrzo je izgurao gusara u more, odakle se začuo neobičan zvuk. Nešto kao otkucavanje sata. Kapetan je čudom uspio izmaći oštrim zubima gladnog krokodila. Vjerni Sme na vrijeme je spasio svog gospodara iz mora. Tada je Petar Pan uhvatio lijepu indijanku i oslobodio iz gusarskog ropstva. Dobrodošla, tigrice Lili, osmijehnuo je se. Ne boj se, sad te vodim tvome ocu. Vendi je također požurila s Petrom i indijankom. Indijanski poglavica bio je silno zahvalan na spasu voljene kćeri. Odmah je oslobodio Johna, majka i izgubljene dječake. Nagradio je Petra Pana titulom počasnog indijanca i poklonio mu krasnu perjanicu. Indijansko ime Petra Pana otad je bilo Leteći orao. U selu su priredili slavlju njegovu čast. Indijanci su zapalili veliku vatru oko koje se plesalo i pjevalo do jutra. Za to vrijeme Zvončica je bila sve ljubomornija na Vendi. Njezina ljutnja bila je toliko velika da nije ni primijetila kad joj se prikrao Sme. Poklopio je šeširom i odnio kapetanu Kuki.
Kuka je odmah smislio kako vratiti udarac mrskom dječaku. Zato se s milim osmijehom obratio malenoj Vili. Žao mi je što čujem, draga moja, da si se posvađala s Petrom Panom zbog neke tamo Vendi. Kad bih samo znao gdje su, mogao bi je naći, uhvatiti i riješiti te tvoje nevolje. Vila se odmah razveselila na pomisao kako bi se mogla otarasiti Vendi. Pokazala je na karti gdje se nalazi skrovište Petra Pana ispod stabla Visuljaka. Još te iste noći gusari su krenuli u pohod. U skrovištu Petra Pana Vendi uspavljivala svoju braću. Mike nije htio spavati, ali mu je sestra rekla da ih u Londonu čeka mama i da se moraju odmoriti prije puta kući. Tko je to mama? Pitao je jedan od izgubljenih dječaka. Možda sam je i ja nekad imao, doda drugi. Mama je najdivnija osoba na svijetu, rekla je Vendi. Izgubljeni dječaci slušali su s tugom u očima. Od tog razgovora svi su dječaci čeznuli za domom. Svi su se odlučili vratiti u London. E pa onda se vratite, plačljivci, ljutito je vikao Petar Pan. Odletite kući i odrastite. Kad postanete veliki, nećete moći nazad u Nigdjezemsku. Nikad više, nikad. Rekavši to, stao je na stranu s uvrijeđenim izrazom lica. Nije niti pogledao prijatelje koji su odlazili. Dječaci i Vendi nisu ni slutili da će gusari uskoro napasti. Djeca su jedno po jedno izlazila ispod stabla Visuljaka. Gusari, koji su vrebali u mraku, lako su ih zarobili. Na kraju je izašla Vendi. Bilo je žao rastati se s Petrom Panom. Polako je napuštala skrovište i preneraženo ugledala zavezane dječake. Svi su tu, svi do jednog, gusar Rum reportirao je svome kapetanu. Odvedite ih na brod, zapovjedio je kapetan i okrutno se nasmijao. Ja ću Petru Panu pripremiti još jedan poklončić. Sva su djeca potjerana na palubu broda i privezana za jarbol. Kuka je stajao ispred njih s perom u jednoj ruci i govorio. No, moji maleni, možete birati. Ili ćete postati dio moje družine, ili ćete se prošetati po dasci. Dječacima se više sviđala prva mogućnost. Na kraju krajeva uvijek ih je privlačio život gusara, a ne kupanje u hladnoj vodi. Samo je Vendi ponosno odmahnula glavom. Radije ćemo skočiti u more nego postati gusari, rekla je. A osim toga, Petar Pan će nas odmah spasiti. Na te riječi kapetan Kuka i njegovi gusari prasnuše u smijeh. Petar Pan će ih spasiti, kako dobro, izvrsna šala. Družina se hihotala. A okrutni kapetan je rekao. Vjerojatno ne razumijete što nam je tako smiješno, maleni moji. Reći ću vam. Ostavili smo Petru Panu malo iznenađenje. Eksplozivno iznenađenje. Točno u 6, tako će se zabaviti da se više nikad neće vratiti u Nigdjezemsku. Vila Zvončica, koju je kapetan zatvorio u staklenu svjetiljku, čula je te riječi i počela se bacati kao luda. Sve u namjeri da se izbavi iz tog zatvora. Napokon je jedna strana svjetiljke pukla i bila je slobodna. Jako se sramila svoje izdaje i brinulo ju je što će se dogoditi s Petrom Panom. Kao strijela je poletjela prema skrovištu kako bi upozorila prijatelja na opasnost. Za to vrijeme u skrovištu je Petar Pan hodao s jedne strane na drugu i pokušavao misliti da ga odlazak djece nije pogodio. Odjednom je ugledao paket zavezan vrpcom. Na paketu je pisalo: za Petra Pana od Vendi s ljubavlju. Otvori točno u 6. Jako ga je zanimalo što bi mu to Vendi mogla darovati. Upravo je počeo odvezivati vrpcu kad je u skrovište uletjela Vila Zvončica i povukla paket. Istrgnula mu ga je iz ruke i bacila daleko, daleko. Hej, viknuo je iznenađeni Petar Pan. Što si to napravila? Odjednom se prolomilo glasno bum. Eksplodirala je bomba skrivena u paketu. Prasak je bio toliko jak da se dječaku učinilo kao da se cijeli otok razletio u komadiće. Odjek eksplozije čuo se i na palubi broda. Sva su se djeca rastužila na pomisao kakva je sudbina snašla Petra Pana. No, i što sad? Kapetan Kuka široko se nacerio. Moja družba ili daska? Vendi je progovorila u ime sve djece. Nikad nećemo biti za tebe. Zbogom, Johne. Zbogom, Mike. Budite hrabri. Rekavši to, krenula je na dasku i skočila. Njena braća zatvorila su oči i zadržala dah čekajući glasni pljus. Ali nije se čuo nikakav pljus. Što se dogodilo? Gusari su se nagnuli preko ograde kako bi vidjeli što se dogodilo s djevojkom.
Wendy se već sigurno odmarala u naručju Petra Pana. Spasio si me, kliknula je sretno. Mislila sam da te ubila bomba. Zvončica me upozorila u zadnji čas, rekao je Petar Pan i ponio Wendy u promatračnicu. Pazi sad kako ću se obračunati s kapetanom Kukom. Kuko, ti smrdljivi beskičmenjaku, dobacio je Petar Pan. Kapetan gusara nije mogao vjerovati vlastitim ušima. Pogledao je prema gore i prestao je vjerovati i vlastitim očima. Njegov najveći neprijatelj još uvijek je bio živ. Nemoguće. Petar Pan izvukao je bodež i povikao. Pomoli se, ti hladetino s perikom. Ovo je tvoj kraj. Pazi, Petre, viknula je Wendy. Bila je to ljuta borba. Petar Pan i kapetan Kuka tjerali su jedan drugoga po jarbolima i stupovima broda. Čelik se sudarao i frcale su iskre. Napokon je Petar Pan snažno odgurnuo kapetana Kuku. Kapetan je izgubio ravnotežu i strovalio se u more, ravno u ralje krokodila. Posljednjim silama razmicao je njegove vilice, pozivajući Smeja u pomoć. Vjerni zamjenik uskočio u čamac i otplovio do kapetana. Ostali gusari napuštali su brod kao štakori prije potonuća. Djeca su se veselila i vikala za njima. Kukavice, kukavice, dobili ste što ste zaslužili, evo vam ga sad. A na osvojenom brodu Petar Pan u kaputu i šeširu kapetana Kuke pozdravio svoju novu posadu. Zatim je zapovjedio. Dižite sidro, spuštajte jedra, isplovljavamo. Kamo plovimo, Petre Pane? Pitala ga je Wendy. Kako to kamo? Veselo je uzvratio Petar Pan. Kući, u London. Hurra! Uzvikivali su John i Mike. Ova posljednja pustolovina nadmašila je sva očekivanja Wendy i njezine braće. Petar Pan je zamolio vilu Zvončicu da pospe po brodu svoj čarobni prah. I tako je gusarska olupina postala pozlačeni jedrenjak koji se lako vinuo u zvijezdano nebo i odletio ravno prema Londonu. Ubrzo ćemo se vratiti mami i tati, uzdahnula je radosno Wendy. I nani, dodao je veselo Mike. Došlo je vrijeme rastanka s Petrom Panom i njegovom posadom, koja je odjednom ipak odlučila ne odrasti. Roditelji Darling upravo su se vratili sa zabave. Gospodin Darling bio je izvrsno raspoložen. Kad su pak ušli u Wendinu sobu, njen je krevet bio prazan. Ugledali su je kako spava na naslonjaču uz prozor. Dolazak roditelja probudio je djevojku. Osmijehnula se radosno kad ih je ugledala i viknula. Znate da nas je Petar Pan dovezao iz nigdjezemske pozlačenim jedrenjakom. Gospodin Darling već je htio opomenuti kćer zato što opet pričate svoje nevjerojatne priče, kad ga je supruga prekinula. Pogledaj, dragi, na nebo. S druge strane prozora, ispred mjeseca, ugledali su blješteći oblak u obliku jedrenjaka kako polako plovi među zvijezdama. Zanimljivo, promrmljao je gospodin Darling. Čini mi se da sam već vidio nešto takvo, možda kao dijete.